Dobar dan, dragi moji gledatelji. Evo nas u još jednom izdanju emisije Lokalno gdje upoznajemo prekrasne ljude, a neke možda samo još malo više upoznajemo jer ste ih upoznali i prije. Tako će biti i danas. Dvoje predivnih ljudi spremno je za doći k nama u studio, ali prije svega, kako to obično jest red, želim vam dobrodošlicu i ostanak do kraja. A prije prvog divnog čovjeka, kad već tako najavih ovu emisiju, slijedi naša prva rubrika, a to je Hit dana. Slavonija spava, miruje i Drava, miris žita se u zraku osjeti. Znam da ima brža cesta, ali ne ide kroz mjesta koja rado posjetim. Još 7,5 sati, nijednom neću stati, sve dok more ispred sebe ne vidim. Sutra fešta je na Ižu, zasjaće na križu, zraci sunca predivni. Sad samo više iz navike gledam u ovu mapu što sija sprijeda, put do tebe žmirečki znam. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina. Zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina, ruža vjetrova mojih. Od Županje do Hvara i vrha Kamfanara, sve ljepote ove zemlje poznajem. Al gdje god put da me odvede, moje mjesto je uz tebe, tu zauvijek ostajem. Sad samo više iz navike gledam u ovu mapu što sija sprijeda, put do tebe žmirečki znam. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina, ruža vjetrova mojih. Rekla sam na početku današnje emisije dva itekako interesantna razgovora. Za početak ćemo predstaviti knjigu koja se zove Pustolovni kulturni i zdravstveni turizam. Pretpostavljate da bi toga moglo biti u Virovitičko-podravskoj županiji. A autor ove knjige je moj dragi gost, to je doktor znanosti Dejan Tubić. Dobar dan, dobro mi došli. Pozdrav Ines, pozdrav vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu.
Kad inače ovdje vidimo Dejana Tubića, pričamo o veleučilištu u Virovitici, danas ću to izostaviti za neki drugi dan i neko drugo druženje. Sad ćemo se fokusirati baš na ovu knjigu. Ja se kao da je jučer bilo, sjećam, prve knjige, to je bilo o ruralnom turizmu. Ovo je, pretpostavljam, nastavak. Dakle, Dejane, o čemu se radi? Ovo je nastavak prve znanstvene knjige, s obzirom na moj fokus i znanstveni interes. Fokus su specifični oblici turizma, pa je tako ova knjiga koju ste rekli, Pustolovni, kulturni i zdravstveni turizam, znanost i struka zaključuju, nastala kroz 2 godine. Možda bi bila i malo prije, s obzirom na funkciju koju ste rekli da obnašam, nije. Zašto sam to počeo pisati? Prije svega radi studenata, radi ljudi iz znanstvene zajednice i akademske zajednice i ljudi koji se žele baviti turizmom, jer kad gledamo Hrvatsku akademsku zajednicu koja se specijalizira u ovom području, nemamo ovakve knjige. Jako teško, ako to tako mogu reći malo sportskim žargonom, je pisati ovakve knjige. Literature nema. Literatura koja je sva je na engleskom jeziku, ali nije problem engleski jezik, nego je problem dostupnost tih članaka, kako zbog financija, ali tako je ni u svjetskoj literaturi nema puno istraživanja koji bi mogli primijeniti se u Republici Hrvatskoj. A to je nama najbitnije. Možemo i pisati knjige koje nisu primjenjive, a onda mislim da to nema ni cilj ni znanstvenu svrhu koja knjiga kao ovaka treba imati. Pa onda gdje ste zapravo gradili bazu, na osnovu čega su onda nastale ove rečenice unutar knjige? Znači, baza je građena, fokus je bio emitivna turistička tržišta. Za gledatelje koji ne znaju što znači taj termin, to su ljudi koji dolaze u Republiku Hrvatsku. Pa smo pokušao sam gledati znanstvenike iz tih područja kako bi mogli zaključivati i mjesta prenesti i naučiti na primjeru Republike Hrvatske. Znači da bude primjenjiva i u samoj struci. Koristili su se najviše člancima A1 u VOS-u i Scopusu. Za gledatelje to su članci najviše moguće znanstvene razine, indeksiranosti i vrijednosti. Drugu svrhu što smo htjeli ispuniti, smo koristili izvješća na svjetskoj razini. Izvješća su jako skupa. Negdje dobijete od svojih kolega, negdje uzimate sažetke. Jedno izvješće, recimo u pustolovnom turizmu, dođe do 1000 eura ili 1000 dolara. To nisam htio to koristiti, ali to mislim da nema ni svrhu. Ali s obzirom na umreženost i sa kolegama iz Europske unije, dobili smo izvješća i onda sam pisao zaključke koje su primjenjive na Republiku Hrvatsku. Odnosno i Virovitičko-podravsku županiju, općenito na naš turizam. Evo, baš sam zato i započela tako naš današnji razgovor, pustolovni, kulturni i zdravstveni turizam, pa Virovitičko-podravska županija. Mnogima koji bi sad tu knjigu uzeli u ruke, ne bi baš naša županija prva pala na pamet kad bi se radilo o ovom vidu turizma. Međutim, ima toga tu i nešto je u povojima. Radi se, hoće li zapravo svim akterima u turizmu kontinentalnom u ovom dijelu Hrvatske pomagati ova vaša knjiga kao neki udžbenik, kao neka baza iz koje se može učiti? Pomagat će sigurno. Ja ću krenuti od kraja i koristit ću ovu priliku jer mislim da rijetko koristimo, pa ću biti slobodan i nadam se da se nećete ljutiti, pa ću prije svega pohvaliti županijsku turističku zajednicu, sve djelatnike, gradske turističke zajednice i one lokalne koje djeluju na području Virovitičko-podravske županije. I moramo biti iskreni da smo svjedoci da turizam u našoj županiji se uspinje. Ide ka boljim koracima zato što ti ljudi moraju jako puno raditi da bi privukli turističke potrošače. Kod nas nije bitno da imate samo resurs, mi moramo imati priču, jer je na kontinentu turizam zamršen. Mora biti ta integrirani turistički proizvod povezan više dionika kako bi se uopće uspjeli probiti na tržištu. Mi imamo puno manjkavosti, imamo puno prednosti. Međutim, ovi oblici, kad kažemo kulturni turizam, ja sam Osječanin koji se oženio u Virovitici, ja volim reći Udo. Kažu odatle se kud je žena, tako da ste vi Virovitičani. Odakle je moja Ivana, tako da sam Virovitičan. Kulturni turizam u našoj županiji se može razvijati, po mom osobnom mišljenju, u svakom mjestu. Jer imamo što za ponuditi. Ono što mene smeta u hrvatskom turizmu, što mi rijetko ističemo svoj identitet.
Identitet mislim na sve ono što Hrvati jesu, što su bili u prošlosti, što su u sadašnjosti, a Boga mi što će biti u budućnosti. Imamo mi puno i sportaša, i liječnika, i znanstvenika, i književnika, i pjevača koje se malo zapravo koriste u turizmu. O gastronomiji i enologiji s ovih područja ne moramo ni pričati. O kulturnoj i nematerijalnoj baštini Republika Hrvatska među top 5 zemalja u svijetu što sve imamo. Koristimo po meni 0. Sunce, more treba biti, ali mislim da možemo puno više kako bi ispunili tu onu sezonsku rupu koju imamo. A to su zapravo ovi pustolovni, kulturni i zdravstveni turizam. Pustolovni turizam se može razvijati na području Virovitičko-podravske županije, jer imate i hard, odnosno teške, i one soft, lagane aktivnosti koje mogu koristiti svi. Samo treba puno priče. Znači, napraviti integrirani turistički proizvod i povezati se. I ono što želim napomenuti da se treba jako povezivati lokalno stanovništvo, jer često mi lokalno stanovništvo ostajemo sa strane. Ne govorim za našu županiju, nego općenito za Republiku Hrvatsku. Zdravstveni turizam također, zdravstveni turizam ne mora samo to biti wellness turizam, ne mora to biti medicinski turizam. Zdravstveni turizam, njega ima u svakom specifičnom obliku turizma. Ako idete agroturizam, učenje, mir, lokalna hrana, to je oblik zdravlja i psihološkog, a bogami i fizičkog zdravlja. Tako da mislim da ima jako puno prostora gdje možemo i gdje moramo pucati, samo su najbitnije strateške odrednice, ne da bude strategija mrtvo slovo na papiru, nego da ona bude realna i životna kako bi se mogla provoditi. Lijepo ste to krenuli od turističkih zajednica, naravno da je tu i županijska i gradska i sve ostale općine na području naše županije. Pa me zanima, kad pričamo o povezivanju ljudi, tko treba odraditi ovaj dio infrastrukture za dolazak turista? Trebaju li privatne osobe? One će možda investirati vezano za nekakvu rekreaciju, za nekakve vide. Evo imamo sad zanimljiv zipline u Radlovcu i slično, ali sve ostalo što je potrebno jednom prosječnom turistu, treba to zapravo napraviti lokalna samouprava. Pa ja bih rekao da je to jedan miks. Znači, ako pogledate samo dvorce na području naše županije, što je zapravo javna institucija, odnosno županija napravila pun pogodak. Mislim da je to prenamjena starih građevina, stavljena u turističku svrhu, urodila plodom. Evo, šetamo se svaki dan, Virovitica, obnova dvorca je napravio grad uz sredstva Europske unije. Pogledajte dvorce u Suhopolju i tako dalje, to je radila županija. Znači, kreiraju se radna mjesta sa turizmom, sa razvojem, recimo, dvorca u Suhopolju imate puno surađivanja i tog povezivanja sa drugim lokalnim dionicima, znači umjetnicima, ali tako, imate razne manifestacije, to je zapravo to umreživanje. Imate ljude koji proizvode lokalnu hranu pa plasiraju putem dvorca u Suhopolju na turističko tržište. To je povezivanje. Mislim da je to miks. Uvijek treba razumijevanja. Kad je reč o infrastrukturi, nisu to samo smještajni kapaciteti. Ovo sve što se radi na uređenju od prometnica, cikloturističke infrastrukture, mislim da je to zadaća lokalne i regionalne samouprave što dobro rade. A privatnici, sve se zna, privatnici moraju osigurati, ono što volim reći, je probitačnost na samo turističko tržište. Mislim da je to miks. Razumijevanje, puno priče, puno svega, prilagođavanje zakona, zakonske regulative, uključivanje u strateško donošenje odluka. Jer nama se nekad čini, govorim iz perspektive akademske zajednice, da nije jednako ono što mi pričamo u akademskoj zajednici i ono što ljudi proživljavaju na samom tržištu. Nije. I tu uvijek postoji prijepor, ali jedan dijalog što bi trebalo, ko što se sad ovdje radi u našoj županiji, ja otvoreno to tvrdim, postajemo sve bolja turistička destinacija zbog dijaloga svih uključenih dionika. I zato svima treba i čestitati. Je li sad stvarno došlo pravo vrijeme za kontinentalni turizam? Spomenuli ste to more i sunce. Čini se da smo to lagano već ostavili iza sebe i ne samo stranci i turisti koji su možda zahtjevniji vezano za provođenje svojeg ljetovanja ili općenito godišnjeg odmora, nego i evo domaći turisti. Nije više dovoljno samo plaža koja je, eto, bogom dana jer je takva kakva jest i sunce zbog vremena, odnosno godišnjeg doba u kojem imamo godišnji odmor. Turistička potražnja je dinamična.
I hvala Bogu da se počela mijenjati. Zašto? Zato što imaju jako zamjene, imaju supstitute, jer turističku ponuda je sad jako postala sve konkurentnija. Ja volim reći za turiste da oni ne žele biti kazališna publika koja samo sjedi, već oni žele biti glumci, žele režirati svoje putovanje. Vrlo bitno, vrijednost za novac, ali vrijednost i za slobodno vrijeme. Danas je turist iskusan, ne možete ga prevariti. Ali na šta se mi opet ću se vratiti, treba fokusirati turisti iz različitih geografskih lokacija. Turisti iz Kine, iz Japana nije isti kao turisti iz Engleske. I ne možete mu nuditi isti turistički proizvod. A mi to cijelo vrijeme možda na... Nama su stranci. Da. Mi recimo turistu iz Kine, mislim, ja kad sam ih analizirao na ova 3 oblika, ne možete ponuditi sunce i more da on bude neaktivna osoba, da sam leži. Ne, njega to ne zanima. Njega zanima kultura, da sad ne ponavljam, povijest i sve ono što hrvatski narod je kroz povijest i vrlo je bitno nuditi svoje. Jer imam osjećaj da se često, ako to tako mogu reći, stidimo svog. To nije dobro. Mi smo takvi kakvi jesmo i Hrvati kroz povijest i kroz sadašnjost mogu puno toga napraviti. Uzmite svako mjesto u Virovitičko-podravskoj županiji. Ima svoju legendu, ima svoju priču, ima svoju jako kvalitetnu prošlost koju samo treba na drugačiji način možda ispričati i danas uz korištenje novih tehnologija. Mislim da povijest i nove tehnologije, sve što pružaju, idu zajedno i mislim da su pun pogodak. Dobro, evo baš me zanima, s kojim ste zemljama radili te neke usporedbe? Rekli ste da ste pratili stranu literaturu i zapravo mnoge zemlje, ne samo Europe, nego diljem svijeta već imaju dobru bazu vezano za ove vrste turizma o kojima govorim. Evo, ja se volim, kad recimo pričam studentima o ruralnom turizmu i ovim oblicima turizma, volim usporediti s Austrijom. Austrija nema more. Austrija ostvari gotovo dvostruko veće prihode sa jednim turističkim proizvodom nego cijeli hrvatski turizam. Tu sad moramo biti kritični da možemo puno više napraviti, ali da to ne radimo. Uspoređivala su uz ove knjige sa emitivnih turističkih tržišta, znači tržišta koje su tradicionalno dolaze nama. To su Njemci, Česi, Poljska, imamo sad sve više nam dolaze kineskih, japanski turisti i tako dalje, Engleska, Rusija, sve ono što nama dolazi, probali smo iz tih zemalja izvlačiti neke zaključke i prilagoditi što mi to trebamo. Ono što mene onako malo bode u oči, recimo kad pričamo o kulturnom turizmu, zadnje istraživanje, ja ne mislim to samo onako puka statistika, nego istraživanje ono što zapravo turistička potražnja očekivanja od Republike Hrvatske kao turističke zemlje je iz 2007. godine. To je neozbiljno. Danas je 2025. godina, trendovi se mijenjaju. Mislim, trendovi se ne mijenjaju samo u autoindustriji, u tehnologiji, trendovi su promijenjeni u turizmu. Danas turisti imate različite generacijske skupine, da ih sad tu ne nabrajam do bete, alfe, kako već to ide. Sasvim različito danas turistu sive kose morate mu ponuditi turistički proizvod. To kad učimo naše studente, to nisu starci koji su sjedi, koji imaju, ako to mogu malo metaforički reći, štap u rukama. Ne, oni su aktivni. Oni se žele educirati, oni žele biti uključeni u lokalno stanovništvo, žele probati lokalni život i tako dalje. Mislim, nekom se čini, žele raditi u polju. Neki kroz svoj cijeli život turisti nisu vidjeli ili nisu radili u polju. Ja mislim da naši poljoprivrednici kroz agroturizam ili bilo koji drugi oblik turizma mogu to ponuditi. Zapravo oni će nam platiti da rade kod nas u polju. Evo, to je smiješno sad ovako reći, ali tako je. Ali upravo to i sva ta istraživanja koje sam ja tu gledao i koje sam čuo na svoje, možete im ponuditi i super gastronomiju i sve, i cikloturističke rute, sve. Ako ga niste uključili da on bude, ajmo to tako reći, dio obitelji, na tom putovanju nema od toga ništa. I morate stvarati dugoročnu priču. To jako dobro radi Baranja. Imaju akademiju u Blatu, sade tamo cvijeće. Vi kad se javljate tom turistu nakon putovanja, taj turist zapamti to. Nećete zapamtiti jeli ste dobri čvarak, super. Nek će zapamtiti onu priču šta ga veže za tu destinaciju. Ne možete samo gastronomija. Mora biti priča, mora biti neki događaj, mora biti neka manifestacija, mora biti povezanost. Povezanost emocionalna sa destinacijom, da se vi sjetite Virovitice po nečemu.
ili bilo kojeg drugog mjesta, grada, destinacije, države, kako god hoćete. Mislim da je emocija daleko najbitnija i to što moje kolege na mojoj instituciji rade je ta sukreacija turističkog doživljaja. Doživljaj je number one. Doživljaj mora biti aktivan, doživljaj je za svakog i za vas ili za mene je različit, jedinstven, tako da morate kao individu, posebice u specifičnim oblicima, pristupiti i na taj način pružiti neki pogled na turizam ili turističku priču drugačije. Dobro, ovo što govorite zapravo možda puno jednostavnije zvuči nego to primijeniti u praksi, jer doista nije jednostavno prepoznati svakoga posebno kakve ima afinitete i na koji način se želi opustiti, zabaviti i doista ono, baš ste to lijepo rekli, imati neki doživljaj. Tako da obrazovanost zapravo ljudi koji bi se htjeli baviti turizmom je neizbježna, oni moraju biti educirani. Ja sam sigurna da će svako ko se ozbiljnije planira baviti turizmom pročitati ne samo prvu vašu knjigu koju valjda već jesu. Jesu i prodana je. Nego će i ovu drugu. Tko je sve za sada već prolistao te stranice? Kakve su kritike onih ljudi koji su je... Pa ja sam želio napomenuti i red, da napomenem da su recenzenti bili profesorica Dora Smorčić-Urdana, bivša dekanica, sadašnja predstavnica Ureda za turizam sa fakulteta u Opatiji, fakultet koji je specijaliziran za turizam i ugostiteljstvo, izvanredni profesor Ivan Kijelić sa Ekonomskog fakulteta u Osijeku koji se i bavi s time. Kritike su dobre, pohvale su uvijek dobre, kritike su još bolje. Mislim, svaka knjiga ne može biti savršena kao ni jedna doktorska dizertacija, diplomski rad i tako dalje. Ova knjiga će kroz 2, 3, 4 godine, neću reći da se zastariti, nek će se morati obnoviti. Obnoviti sa novim spoznajama, jer turizam se mijenja kao i tehnologija ovak. A moramo znati da smo mi turistička zemlja i da od turizma živimo. Tako će se i ovo promijeniti. Knjiga se jako dobro, ako to mogu reći, prodaje, a ne sad bitno prodaja, bitno je da ona bude rasprostranjena po Republici Hrvatskoj i da dobijam ja pozitivne ili ne tako dobre komentare kako bi zapravo mogli kasnije unaprijediti. Tko je sve može nabaviti i gdje je možemo nabaviti? Možemo nabaviti na Veleučilištu u Virovitici. Kažem, knjiga je namijenjena od studenata, znanstvene zajednice, ali do ljudi koji žele se baviti turizmom i oni kojeg zanima turizam. Tako da je onako dosta je pisana, probao sam je pisati na razumljiv jezik, da ne koristimo puno statističkih termina koje su većini ljudi nerazumljivo, što je normalno, jer je statistika jedna egzaktna grana koja se koristi za obradu nekih podataka. Tako da mislim da je od onog recimo 18-godišnjaka do kasnije svima namijenjena. Što mislite, evo kad bi sad neki 18-godišnjak pročitao tu knjigu, odlučio se baviti turizmom, treba li imati i tu nekakvu ekonomsku snagu? Znam da vi vrlo često koristite rečenicu ko ne riskira, taj ne profitira. Može li se u Hrvatskoj živjeti dobro od turizma ako se kreće iz početka, ako nije već neka priča možda obiteljsko, poljoprivredno gospodarstvo ili tako možda? Može. Ali moraju znati da je se baviti turizmom na kontinentu teže nego na turizmu na Jadranskoj regiji. I to ne mislim ništa loše, nego, ajmo reći, da ljudi koji se bave, odnosno poduzetnici bilo koje vrste i razine, na svojim područjima Jadranskoj regiji ima tradiciju bavljenja. Turizam na kontinentu, generalno gledano, je još u povojima i fali nam ta tradicija, fali nam puno znanja i iskustva. Prepreke će biti svakojake. Ono što spominje taj zakon udruživanja, to je tako. I ima puno. Mislim da se mora ući u priču da se u turizmu od kontinenta ne može odmah dobro živjeti i ne može biti number one profit. Normalno da trebate ekonomski gledano da imate isplativost, ali postepeno, polako i kontinuirano i tek onda možemo doći na neku razinu grane. Jer svi ovi koji će se početi baviti, ako se bave recimo nekim specifičnim oblikom turizma, to su u konačnici male obiteljske jedinice do 2 do 4 člana. To treba i razviti priču, treba biti realan i svoji kapacitete i tako dalje. A morate biti i realni u onom što vas okružuje oko vas i s kim možete uraditi. I mislim da svako mjesto mora se specijalizirati i biti realan što može se razvijati.
Jer mi često dobijemo, kako bi to rekao, informaciju da je neko rekao odgore da moramo razvijati cikloturizam ili zdravstveni turizam, a nemate uvjete za to. Od tog nema kruha i mislim da to onak laički govoreći da neće. Može se, ima puno poticaja, Europska unija daje novce, ministarstvo daju novce, ali mora se ući jako ozbiljno i ono što sam rekao postepeno u tu priču, posebice kada se gradi od početka, ako nema tu tradiciju kao što neki objekti na području naše županije imaju. Prvi korak neka bude čitanje ove knjige. Ja moram priznati, jedva čekam sad da je malo prolistam nakon ovog našeg razgovora, jer me stvarno zanima što unutra piše i sigurna sam da će mnogima pomoći. A vama želim još puno prekrasnih knjiga, ovakvih edukativnih, i vidimo se skoro u istom ovom studiju, ali po drugoj temi vezano za veleučilište u Virovitici. A do tada hvala vam što ste mi došli. Hvala još jednom vama na pozivu, lijep pozdrav gledateljima i kažem da je turizam u Republici Hrvatskoj sadašnjost i budućnost. I mislim da možemo puno više, samo moramo gajiti svoj hrvatski identitet, graditi svoju priču, možemo copy-pastat, ali naša priča je naša priča i potom smo jedinstveni i na taj način možemo uspjeti. Hvala še. Hvala vama. Rekoh, dragi moji, da ćemo imati zanimljive razgovore. Vjerujem da ste se malo zainteresirali za ovaj oblik turizma o kojem smo govorili u prvom dijelu emisije, a u drugom dijelu emisije pa također bi možda moglo imati veze s turizmom na selu. Pričat ćemo o proizvodnji batata, pričat ćemo o ljepoti, pričat ćemo o snazi žene. I to naravno na selu. Razgovarat ću s kandidatkinjom za najuzorniju hrvatsku seosku ženu. Ona dolazi iz Virovitičko-podravske županije, iz Suhopolja, a veliko mi je zadovoljstvo što je danas sa mnom. Ona je Zdravka Matković. Dobar dan, dobro mi došla. Hvala, Nes. Hvala na pozivu. Zdravka, mi se družimo vezano za Kontese. Ti si tamo predsjednica udruge raspjevanih prekrasnih žena iz Suhopolja. Međutim, ovo je nova priča za sve nas, pa čak i za tebe. Evo, da si kandidatkinja za najuzorniju hrvatsku seosku ženu. Kako si se prijavila? Kako je uopće došlo do te prijave? Pa nisam se baš prijavila svojevoljno. Prijavila me naša potpora u ministarstvu, gospođa Mirela Šarić-Jovičić. U biti došla sam na nagovor, nisam praktički ni znala što je to. Ona je rekla da nešto ima za mene. Kad mi je rekla o čemu se radi, prvo sam odbila. Onda drugi put kad me zvala, onda je rekla da je ona odlučila da to ja budem i da me samo obavještava da je to tako. Dobro, zapravo godinama razgovaram s kandidatkinjama na istom ovom mjestu gdje si ti sada i svaka ima neku svoju priču gdje ju je netko prijavio, ali na kraju to bude jedno prekrasno iskustvo od kojega mnoge žene ne očekuju puno. Ja bih voljela da ti očekuješ, jer zašto bi se čovjek prijavljivao na nešto ako ne želi pobijediti i dobiti barem lentu? Imaš li sad već neka očekivanja u ovim trenucima? Što se tiče nekakve pobjede i nekakvih visokih mjesta, ne, iskreno. Sad mi je postala čast i jako mi je drago u biti što ću poznati žene koje su važne u svojim seoskim sredinama. Znači, to su poduzetnice, to su žene sa perspektivom, to su žene koje obavljaju poslove različite i mislim da će mi biti dobar vjetar u leđa za dalje. Kako bi ti, Zdravka, samu sebe opisala, sad da sam ja stručni žiri tamo na tom natjecanju, i da te pitam tko je Zdravka? Pa Zdravka je majka u prvom redu, Zdravka dvoje prekrasne djece, Magdalena i Kristijana. Zdravka je učiteljica razredne nastave u područnoj školi Borova. Zdravka je članica vokalnog ansambla Kontese i predsjednica glazbene udruge Kontese. Eto, od prije 4 godine i poljoprivrednica. Pa tu sam te sad čekala. Poljoprivrednica, to mnogi za tebe nisu znali. Zapravo i to i jest nekakvi vjetar u leđa za odlazak na ovo natjecanje. Ovo nešto što si mi donijela prekrasno izgleda. Naravno, neki znaju, ali možda neki i ne znaju da je batat. Dakle, počela si se baviti proizvodnjom. Kako je do toga došlo? Pa, igrom prilika, u biti, vratila sam se u mjesto u kojem sam rođena i vratila sam se u obiteljsku kuću djeda i bake.
Ja sam ovdje odrasla u toj kući. Oni su se bavili od pamtivijeka poljoprivredom. U biti svi moji preci tamo od 18. stoljeća. I došla sam u biti zbog bake, jer je baka ostala sama. I ostalo je mnoštvo zemlje koju smo iznajmljivali. Meni je to bilo žao i uvijek je nekakvi dodatni novac u kuću dobrodošao, pogotovo ako imaš djecu koje se školuju. I skoro sam preispitivala se čime bi se mogla baviti, što bi mogla raditi na toj zemlji ako drugi mogu već rentom živjeti od nje. Nije istina da baš mi ne možemo ništa. I onda sam razgovarala sa prijateljem koji se bavi batatom dugi niz godina i on me u biti u to uveo i baš sam zadovoljna i zahvalna na tome. Kako se proizvodi batat? Što se treba raditi tijekom cijele godine na zemlji? Batat zahtjeva dobru pripremu jesensku, znači oranje, nakon toga zemlja udomirovanje, u proljeće ponovno zahtjeva dobar rad. Tamo krajem 5. mjeseca se sadnice u biti počinju saditi i potrebno mu je nekakvih 120 prosjeku do 150 dana, ovisi od godine, od vremenskih uvjeta, da bi batat sazorio i tad ide vađenje van. Odnosno berba. A što se u međuvremenu radi? Ima li tu kako kopanja, ne znam, tretiranja nekakvim sredstvima? Koliko si zapravo morala uložiti dodatnog znanja i edukacije vezano za proizvodnju nečeg čime se nisi prije bavila? Ja sam, kažem, imala dobro vodstvo, tako da je prva godina u biti bila najplodnija što se tiče batata kod mene. Ja sam slijepo slušala upute, tako da smo na hektar i nešto, a približno 2, recimo, proizveli više od 30 tona batata. To je bila najuspješnija godina. Nakon toga su se vremenski uvjeti promijenili i štetnici, recimo, su shvatili što je batat, da je sad na tom području na kojem ga sadim, tako da su i voluharice počele ga oštećivati, a isto tako prilikom sadnje imam iz godine u godinu isti problem. Vrane mi vade sadnice. Znači, ja posadim, posadimo ručno i one idu za nama i vade. I ako ne vidiš, na foliji vruće se sadnica osuši. Što onda činiti protiv vrana? Ima li tu nekog lijeka? Prošle godine smo malo googlali, čitali i došli do saznanja da one ne vole odbljeske. Tako da smo napravili nekakva strašila i na njih zakačili CD-ove koji se vrte u raznim smjerovima i zaista ih to tjera. Evo, dakle, ovo su jako zanimljivo. Znam, kad pričam s ljudima koji proizvode grožđe, onda su čvorci nekad bili problem, pa su tu nastali klopoci i svakakve priče oko toga. Ali evo, vrane će dobiti svoje mjesto možda u tvojoj priči prilikom predstavljanja sebe i svog rada ispred stručnog žirija. Možda bi bilo dobro da kažemo nešto o kontesama, s obzirom na to da ipak prilikom biranja najuzornije hrvatske seoske žene je tradicija ta koja treba doći do izražaja, koja treba zapravo pokazati koliko je selo značajno za cijelu Hrvatsku i za ne samo ovaj dio Hrvatske gdje se mi nalazimo, nego doista za sve nas. Dakle, evo, kontese, to jest tradicija, ja bih to nazvala onako moderna tradicija. Čime se vi bavite? Kontese su vokalni ansambl koji postoji od 2016. u biti godine, mada prvotno nismo imali taj naziv. Prvotno smo se zvale Božje zvijezdice, tako je. Činile su, to je prvotnom sastavu, činile su isključivo učiteljice razredne nastave u osnovnoj školi Suhopolje. Nakon toga smo se rasformirali, odnosno došle su nove kolegice i uzeli smo naziv Kontese, koji smo opet htjeli povezati sa mjestom iz kojega jesmo, odnosno sa dvorcem Grofa Jankovića. Evo, funkcioniramo već jako dugo. Prije par godina smo osnovali glazbenu udrugu. U sklopu glazbene udruge od pretprošle godine funkcionira i vokalna akademija koja okuplja djecu školskog uzrasta. Od lani smo oformili i kakte male kontese, odnosno kontesinu dječicu. Kontesice? Kontesice, da. Znači, baš za male, od 1. do 4. razreda, jer ja jesam učiteljica razredne nastave, pa da ih okupim. I s njima nastupam na smotrama, na nekakvim važnim događajima u našoj županiji i tako. Što kažu djeca tvoja tamo u školi?
na, evo, tvoju kandidaturu? Djeca ne znaju da sam se kandidirala. Znaju da sam u kontesama, jučer znaju biti da se bavim batatom, da su to nekakvi namazi u pitanju, ali baš ne ulaze u nekakvu srž. Roditelji da, ali djeca ne. Danas su mi dočekali puni informacije ili izašlo nešto na Splave TV, da. Tako da su bili oduševljeni, da. Šta to učiteljica radi? Sad, dobro si se vratila, malo smo prešli s te priče o batatu, pa ću se vratiti. Da, tu su i nekakvi namazi, o čemu se Zdravka radi? Pa eto, prošle godine sam u biti željela doći do nekakvog finalnog proizvoda, ne samo batati koji se izvodi van iz zemlje, pa sam osmislila liniju namaza. Imamo u blagoj verziji, u ljutoj verziji i namaz sa medvjeđim lukom. Bez konzervansa, prirodne baze. Dobro, vidim, ti si meni donijela sve 3 verzije, pa ću ti ja reći koja je najbolja, a koja je tebi najbolja? S medvjeđim lukom. I kako to ide? Koliko dugo može trajati kad kažeš da je bez konzervansa, da se to, evo, možda mora brzo konzumirati? Ja ga često radim, znači dok se ne otvori, može trajati nekakvih, ne znam, do 2 tjedna. Nakon otvaranja bi se trebalo potrošiti u roku nekakvih tjedan dana, s tim da mora staviti u frižideru, naravno. Što je sad s tim batatom kao namirnicom? Nešto između mrkve i krumpira, kažu, je li tako? Okus bi bio slatkasti krumpir. Kako to prolazi kod ljudi? Ima li zapravo potražnje za tom namirnicom, s obzirom da je, pa ja bih rekla, relativno nova, nismo navikli još na taj okus? Da, znači batat je relativno nova namirnica, pogotovo na našem tržištu. Oni koji vole zdrav život, oni je poznaju, jako je dobro poznaju. Batat je bogat različitim nutrijentima, ima mnoštvo vitamina, minerala. Evo da, rekla bih, što se tiče vitamina A, B, C, E, ima puno beta-karotena, od minerala sadrži kali, znamo zašto je dobar kali za srce, krvne žile, spušta razinu, glikemijski indeks mu je nizak, znači da je pogodan za prehranu dijabetičara. Vole ga sportaši zato što daje osjećaj sitosti i to je prva hrana dojenčadi. Bravo, evo znamo recimo za mrkvu da ima visok glikemijski indeks i baš evo kad su ljudi na dijeti nije poželjno jesti mrkvu, za razliku od batata koji da. Evo jedna zanimljiva informacija i fino onako, evo još jednu sportsku priču možeš pokrenuti. Što se tiče tvog štanda gdje se prodaje taj batat, to je isto jedna zanimljiva priča. Aha, štand je napravio moj tata. Kako radim? Tata od batata. Tata od batata, da. Obzirom da sam zaposlena, kući dolazim tamo oko 2, pola 3. I za to vrijeme ljudi čekaju, odnosno zovu pa se ljute kak nema nikog kod kuće i dok je objasnim da sam ja učiteljica i da imam radno vrijeme, kad dođem kući, oni su u prolazu, jer je to magistrala. I ne dobiju u biti željeni batat. I onda sam tatu molila u biti da nešto napravi, da napravi neki štand. I onda je njega doslovno sklepo od svega i svačega, ali baš je ispod sladak. Pogotovo kad smo ga obukli sad u to narančasto ruho, reklamno, i baš je meden. Evo, i sad ljudi staju, uzimaju sami, to je self-service, samoposluga. Postoji jedna škrinjica na štandu koju oni ubace novac, izaberu mrežicu sa batatom koji žele i svi sretni i zadovoljni. Dobro, ovo je zapravo priča o povjerenju. Ja kad sam čula da to uopće postoji u našoj županiji, mi smo odmah išli prilog snimiti, doduše to je bilo prošle godine vezano za lubenice, za jednog proizvođača, ali evo ti si zapravo krenula tim stopama i čini se da dobro funkcionira, da su ljudi pošteni. Jesu. Ljudi su baš pošteni, da. A ukoliko neko i uzme vrećicu batata, ovako ako nema možda baš kod sebe eura, ti se nećeš naljutiti. Naravno da neću. Neću ja propast, ako nekom dobro dođe, slobodno neka si uzme, ako nema. Dobro, nas dvije se šalimo, ali mene stvarno zanima kako je tržište. Evo, spomenuli smo ko bi mogao biti ciljana skupina i možda neki koji nisu probali pa se iznenade, nekima će se previše sviđati, nekima se uopće neće sviđati, ali gdje se onda može to distribuirati?
Pa ja ga distribuiram u biti na lokalno tržište, neću sad navoditi koga otkupljuje da ne bi dodatnu reklamu radili, mislim da se ni ne smije. Ja ga osobno prodajem pred kućom, na kućnom pragu i na tržnici sam subotama. Još nisam krenula ove godine, ali tijekom cijele zime, odnosno od kad ga izvadimo van u jesen, pa tamo do kraja zime, odnosno već i proljeća, ja sam tamo. E sad, što možemo sve, kako ti radiš ove namaze od batata? Može li to svaka domaćica sebi napraviti kad uzme kilu, 2-3 batata od tebe? Može. Kako to ide? Ovaj batat nije kuhan, ja ga pečem, režem ga, pečem, začinjavam ga, smijem reći sastojke, nek slobodno nek se proba kod kuće. Mislim, ako nemaš neku tajnu? Nije to tajna, to mora pisati svakako na deklaraciji. Iza, znači, batat, češnjak, začini i limunov sok. To je osnova. I crvena paprika. U što sve batat ide? Kakvo meso uz njega? Ima li nekih kolača koji se mogu praviti? Batat se doslovno može miješati u sve. Ko vegeta u sve se miješa? Ko vegeta u sve se miješa. Znači, može se peći, može se kuhati, može se pržiti, od njega se rade kolači, torte, da, krempite, svašta se može raditi. Žene ga čak uzimaju kod mene. Kako može biti krempita? Nisam je nikad pravila, jela sam je prije već nekoliko godina. Ko je to radio kod nas? Mislim u Višnjici. Jest, u Višnjici je to bilo, da. Na prvu mi se nije svidio, ali mislim da ću morat malo pregorigirati recept pa da napravim nešto što mi odgovara. Dobro, to je zapravo svestrana namirnica, a mislim da će ljude zainteresirati to što je jako zdrava, jer danas stvarno težimo živjeti zdravo. E sad, svaka kandidatkinja na natjecanju za najuzorniju hrvatsku seosku ženu ima svoj štand gdje pokazuje to čime se ona bavi. Što ćeš nam ti pokazati na štandu, osim same sebe i svojih prekrasnih kontesa? Pa svakako ću ponijeti batate, proizvode od batata, odnosno finalno već gotova jela, ponijeću i starine, kojih jako puno kod kuće imam. Što još? Ni ne znam. Torta od batata. Da, svakako. Zato je zadužena moja kćer. To ću želim pitati. Da. Torta, kolači, bit će svega. Ali baš samo od batata ili će biti tu još možda neki tradicijski? Biće tradicionalno, jasno. Dobro, da. Kad smo došli k tebi s kamerom, zapravo su se moji kolege oduševili, kažu njena kuća je stvarno pravi muzej. Dakle, žena živi od te tradicije, odnosno ne da živiš od toga ovako stvarno službeno, financijski, nego si zaljubljena u to što je krenula tvoja baka, možda još neki preci prije. Dakle, što od tih starina imaš kod kuće? Dobro, evo sama kuća, recimo, koja živim je sama po sebi stara, jer nju je tamo u 18. stoljeću, krajem 18. stoljeća, gradio moj, znači to bi već sad bio Šukundjed. On je bio graditelj, imao je graditeljsku, danas bi se to nazvala firma, svoje radnike i radio je kuće, tako da je napravio on tu kuću u kojoj mi danas živimo. Sačuvane su, između ostaloga, osim što je on bio graditelj, oni su se od pamtivijeka, znači svi moji preci su se bavili poljoprivredom, ali su imali i u tim dvorišnim zgradama kamene bazene u koje su farbali tkanine tehnikom modrotiska. A modrotisak je jako zanimljiv danas, zato što je 2018. godine uvršten na nematerijalnu svjetsku, UNESCO ga uvrstio na nematerijalnu svjetsku kulturnu baštinu. Da. Znači, mi baštinimo, između ostalog, osim tih bazena, imamo 40-ak drvenih kalupa sa različitim uzorcima, reljefnima, kojima se otiskivala boja najprije u tkaninu i onda se taka gotova tkanina, odnosno s tim utisnutim reljefom, ubacivala u te bazene, sušilo se. Nakon toga, nakon farbanja, ja sam spomenula da je plava boja u pitanju, modrotisak, jel, sama riječ kaže. Nakon toga se sušilo, motale se u bajle i prodavalo se ili u trgovini koja je postojala već kod kuće ili su išli po sajmovima pa prodavali. Isto tako imamo mnoštvo uzoraka na papiru kojima su se prenosili uzorci na tkaninu koja je poslije služila, to se zove fodrukovanje, koja je poslije služila kao osnova za različite vrste vezova.
I to se isto prodavalo kod kuće. Baka se moja sjeća, baka je u 100. godini, 90 godina ima, da su većinom kupovala to školska djeca, jer u to doba je postojao kao predmet domaćinstvo, pa su učili različite vrste vezova. I imamo takve već gotove uzorke kod kuće, datiraju tamo iz 1801. 3. godine, pa i škole, što su djeca učile različite vrste vezova. Znači od mog djeda, baka, tete, ja to sve kod kuće čuvam i baštinim. Bravo. Evo, ovo je zapravo izbor, idealna prilika da se za to i čuje, jer to su prave dragocjenosti koje imaš kod kuće. Zdravka, ja ti od srca želim. Sama si rekla ne želiš neki uspjeh, nije bitno sad budeš li najuzornija hrvatska žena, ali ja kažem da ti to već jesi i sve kandidatkinje koje su imale hrabrosti prijaviti se i doći na to natjecanje, tako da evo puno sreće, zapravo želim da se dobro zabaviš, da pokažeš sve to što imaš i da nas dostojno predstaviš kao Virovitičko-podravsku županiju. Hvala ti što si mi došla. Hvala ni tebi. I eto, nakon ovih divnih razgovora, vjerujem da se možete još malo opustiti s nama i još jednom poslušati hit dana. Slavonija spava, miruje i Drava, miris žita se u zraku osjeti. Znam da ima brža cesta, ali ne ide kroz mjesta koja rado posjetim. Još 7,5 sati, nijednom neću stati, sve dok more ispred sebe ne vidim. Sutra fešta je na Ižu, zasjaće na križu, zraci sunca predivni. Sad samo više iz navike gledam u ovu mapu što sija sprijeda, put do tebe žmirečki znam. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina. Ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina. Ruža vjetrova mojih. Od Županje do Hvara i vrha Kanfanara, sve ljepote ove zemlje poznajem. Al gdje god put da me odvede, moje mjesto je uz tebe, tu zauvijek ostajem. Sad samo više iz navike gledam u ovu mapu što sija sprijeda, put do tebe žmirečki znam. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan put. Samo ti za mene postojiš, jedna jedina. Ni istok, ni zapad, ni sjever, ni jug, ni mapa, ni atlas, ni ucrtan
I to je to, dragi moji. Eto nas, na samom smo kraju emisije Lokalno. Ostaje mi još pozdraviti vas. Dakle, do idućeg susreta. Želim vam ugodan ostanak i dalje uz naš program. Doviđenja.